Neko će reći da su Dajbabe dio naseljenog mjesta Podgorica, neko da se radi o podgoričkom prigradskom naselju. Kako god, ovdje, nekoliko kilometara od centra Podgorice, nailazimo na, za glavni grad, nesvakidašnji ambijent. U staroj, arhitektonski skromnoj, ali renoviranoj i moderno opremljenoj građevini, područna odjeljenja osnovne škole Oktoih. Svega 8 učenika u jednom odjeljenju, atmosfera nesvakidašnje bliskosti između đaka i učiteljice Milice Plančić podsjećaju i na udaljena seoska područja, ali i na neka davna vremena. Dobrodošli u područno odjeljenje osnovne škole Oktoih koji se nalazi u Dajbabama. Drago nam je da ste došli da vidite kako mi radimo i kako funkcionišemo. Kao što vidite, naša škola je renovirana i lijepo opremljena, tako da naši učenici imaju priliku da svoje znanje stiču u jako finim uslovima. Ako u ovakvim prilikama postoji neka olakšavajuća okolnost, to je mnogo lakša organizacija odvijanja nastave. Što se tiče same organizacije nastave, škola radi u dvije smjene. U prvoj smjeni idu đaci prvog i drugog razreda, a u drugoj smjeni trećeg i četvrtog. Ovo odjeljenje je trećeg razreda i čini 8 učenika koji su tu u drugoj smjeni i zaista lijepo radimo. Kao što sam rekla, škola je lijepo opremljena, imamo zaista divne uslove da radimo, ističemo nova znanja. Naša sagovornica ističe posebnosti ove škole, činjenicu da se nalazi nedaleko od grada, pozicijom dovoljno daleko od gradske buke, vreve, ali i otuđenosti. Pa sve ima svoje prednosti, lijepo je raditi i u školi koja se nalazi u gradu, ali zaista mislim da područna odjeljenja imaju neku posebnu čar i taj lijep osjećaj raditi, tako da kažem, blizu grada, ali opet nekako se osjećati kao da smo daleko od istog i u toj nekoj porodičnoj atmosferi. Da ovi mališani imaju sve savremene uslove za rad, dokaz su kadrovi koji gledate. Ovim izdvojenim odjeljenjima fali još centralno grijanje, a ugradnja se očekuje do početka sezone grijanja. Naši vremenski tijesno organizovani susreti u ovom podgoričkom naselju nisu ostavili prostora za razgovor s najmlađima, koji nas ispraćaju toplim osmijesima iščekujući ponovni susret koji smo obećali, i vrijeme posvećeno samo njima.